zastupnika u ovoj slučaju... Izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora sazvao je predsjednik države Zoran Milanović na zahtjev 9 oporbenih klubova. Mogli su tražiti sjednicu, no pitanje kakav će biti rezultat trodnevne rasprave, jer vladajući imaju većinu, baš kao i u Dubrovačkom gradskom vijeću, gdje je Maro Kristić mjesecima traži tematsku sjednicu o sportu. Pa mislim da je dubrovački sport u ozbiljnim problemima. Vidjeli ste koliko tu problema ima, koliko klubova prolazi određena kriminalistička istraživanja, koliko je tu podignutih optužnica, koliko je stanje u Dubrovačkom savezu športova ozbiljno, koliko ga treba demokratizirati, kako je stanje dubrovačke športske infrastrukture. U Saboru se raspravlja o štrajku u pravosuđu i aferi s prodajom plina. Jedan od najglasnijih oporbenjaka koji je i pozvao predsjednika da se zove sjednicu je Nikola Grmoja. Javno mu je poručio da ako ne želi da ga se smatra sudionikom ove pljačke, neka izvoli iskoristiti svoje zakonske i ustavne ovlasti. O svemu se na društvenim mrežama očitovao i dubrovački gradonačelnik Mato Franković i predsjednika Zorana Milanovića nazvao lutkom na koncu Nikole Grmoje, a sukob s Mostovim zastupnikom nastavio i u sabornici. Niste spomenuli recimo Most kao jedan mali kotačić vezan za Pava Vujnovca i ono što sam vam prethodno rekao u svom izlaganju, ali niste spomenuli predsjednika države. 2014. godine predsjednik vlade je bio tko? Zoran Milanović. Povećao je svoj udio PPD 2016. godine kada je potpredsjednik vlade bio Božo Petrov. Vidjeli smo na koji način Zoran Milanović umanjuje ovu aferu u HEP-u. I ako ste dobro slušali Zorana Milanovića, čovjek kojeg je Zoran Milanović jučer najžešće napao sam upravo ja. Dakle, ja ga nemam namjeru braniti oko... A oko uloge Mosta, pa moj prijatelju, 2015. godine smo zaustavili tu ekipu u gradnji plinske termoelektrane. Odnosno... Molio bih vas vašu ispriku, jer ste rekli da je predsjednik vlade Andrej Plenković... Hvala. Bio predsjednik u trenutku kada Franković, je Luka Ploče kupljena od strane je... PPD-a. Vi niste... Imam ja, ej, samo malo, imam ja nešto. Pa ne možete vi voditi sjednicu, ja poštujem potpredsjednika, ne vas koji tu imam izmišljate ja, da bi se to jest. Ali gospodin Franković, imam nešto reći, moram vam dati opomenu. Gospodin Franković, moram vam dati opomenu, a budući da mi nije ovdje, nisam znao, pa sam da... To je treća. Pa onda si izgubili pravo na riječ... Franković smatra da nije bilo potrebno sazvati izvanrednu sjednicu zbog štrajka, jer kaže svugdje u svijetu sindikati štrajkaju, a situaciju s prodajom plina banalizirao je riječima kako se i dalje utvrđuje možebitna odgovornost. Inače, jučer se raspravljalo o pravosuđu, a danas o plinu. Pred zastupnike se stavljaju zaključci kojima bi Sabor obvezao vladu da odmah, a najdalje u roku od 15 dana, poduzme sve potrebne mjere kako bi se osiguralo uredno funkcioniranje sudbene vlasti, te da u roku od 15 dana utvrdi koje su institucije i osobe odgovorne za financijsku štetu nanesenu HEP-u u provedbi uredbe o otklanjanju poremećaja na domaćem tržištu energije. Glasovanje je predviđeno za sutra, potrebno je 76 glasova. Vladajući imaju sigurnu većinu, stoga je donekle predvidiv ishodno. Činjenica je da se ovim temama već 3 dana vode aktivne rasprave u javnom prostoru, stoga je pitanje je li nužno usvojiti zaključke kako bi se nešto pokrenulo ili će svoj dio odraditi svijest ljudi koji ovome već neko vrijeme slušaju i čitaju u medijima.